Zapamtite datum 1. lipnja 2023. jer toga dana možete nam se pridružiti na 11. danima otvorenih vrata udruga. Pozivamo vas u Kaptol Butik Cinema Zagreb od 10 do 15 sati na konferenciju o alatima poticanja razvoja vještina u civilnom sektoru, važnima za njihov daljnji rast i razvoj, a pod zajedničkim nazivnikom 2023. Europska godina vještina. Također i ove godine potičemo sve udruge da tijekom dana otvorenih vrata udruga od 1. do 3. lipnja organiziraju i prijave događanje kako bi građanima predstavile svoje programe i aktivnosti važne za zajednicu u kojoj djeluju. Prijava događanja udruga na dane otvorenih vrata je putem aplikacije Udruge Info, detaljnije na webu organizatora Ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske www.udruge.gov.hr.